Više od godine dana prošlo od razornih potresa na Baniji, a mnoge zgrade još su uvijek neuporabljive i pitanje je hoće li u bliskoj budućnosti biti. Sisačka glazbena škola Frana Lotke jedna je od njih i privremeno se nalaze u domu rafinerije. U ovaj prostor smo došli nekako sasvim slučajno, neko nam je dao ideju, ajmo pitati i na rafineriju nafte, znali smo za ovaj dom, da li bi oni nama to htjeli ustupiti za nastavu, za glazbenu školu. S obzirom da nakon potresa je puno ustanova ostalo bez prostora, onda je bio veliki interes za ovaj dom, tu su htjeli doći i Crveni križ i branitelji, svi koji su ostali stradali u potresu. Stara zgrada škole, nekadašnja sinagoga, i dalje čeka na obnovu, koja ide sporo, a novac dolazi na kapaljku. Dio su sami skupili preko donacija građana i glazbenika, no u obnovu i dalje nisu krenuli. Organiziran je na televiziji veliki humanitarni koncert gdje su naše estradne zvijezde isto tako se odrekli svojih honorara u korist naše škole za obnovu. Međutim, obnova nije krenula, mi taj novac još nismo koristili jer mi u principu još uvijek ne znamo što ćemo napraviti. Jer tamo gdje smo bili, to je stara zgrada, to je sinagoga, to je crkva. Znači, to nije prostor primjeren, ni prije potresa nije bio za glazbenu školu i teško da ćemo ga sad urediti za glazbenu školu. Istražujući dalje problem obnove glazbene škole, anoniman izvor nam govori kako se Sisačko-moslavačke županije paradoksalno hvale da su proteklu godinu uspjeli uštedjeti 40 milijuna kuna, dok se u gradu i županiji i dalje ništa nije obnovilo. U glazbenoj školi očekuju novac iz Fonda solidarnosti, a do tada... Ministarstvo kulture je odobrilo 900 tisuća kuna za hitne mjere stabilizacije i sanacije te škole, za projektnu dokumentaciju i trenutno je izrada projektne dokumentacije. Do sada se je radilo prvo naravno na stabilizaciji da bi uopće mogli ljudi ući unutra. Spora obnova, komplicirana dokumentacija i predugo vrijeme čekanja da se nešto napravi ni ne čudi da se u školi smanjio broj djece. Nekolicina se odselila, ali zapravo više u glazbenoj školi u Petrinji, koji je naš zapravo područni odjel, tamo se više učenika zapravo odselilo. Evo. Najteža je bila ta prilagodba zapravo na novi prostor koji onda diktira nekakve nove autobusne linije. Kad smo bili u centru grada, to je sve bilo puno lakše, ali evo, navikli smo se, nekako ide. Kako kažu, akustika u novoj dvorani nije dobra kao ona u staroj školi. Ipak su sretni što imaju gdje svirati i nastupati. Ali s osmijehom na licu prisjećaju se svoje stare škole. Pa mislim da ni jedna zgrada ne može zamijeniti našu staru zgradu u kojoj smo bili. Prvotno zbog akustike koju smo imali u našoj dvorani koja je nažalost strašno oštećena u potresu. A druga stvar koja je nekako više vezana uz naše emocije koje su također pogođene tim potresom su uspomene koje su ostale u toj zgradi i koje unatoč potresu koji je razdrmao i prodrmao temelje definitivno su ostale unutra i svi naši koncerti i sva naša druženja i ostale stvari koje su povezane sa tima su ostale tamo. Ovim mladim talentima preostaje samo da i dalje stvaraju glazbu i uspomene u domu rafinerije u nadi da će kraj obrazovanja dočekati u primjerenijem prostoru.